HNL opet na HRT-u. Ugovor je potpisan na 4 godine, a sve to skupa kreće od sljedeće sezone. Što to donosi ova, možemo odmah reći odlična vijest. Kako će to unaprijediti Hrvatsku nogometnu ligu? Na ta, a i još neka druga pitanja odgovorit ćemo nakon kratkog intra. Pozdrav ekipa, za danas sam planirao jedan drugi video, odnosno jedan novi serijal koji će ići ponedjeljkom, ali to ćete vidjeti sutra. A danas ćemo eto prokomentirati ovu vijest, odnosno povratak Hrvatske nogometne lige na Hrvatsku radioteleviziju. Prije nego krenemo, ostavite like, pretplatite se na kanal ako još niste, možete i podijeliti kanal kojem friendu, a mi krećemo na samu temu videa. Dakle, nakon što smo prije par dana vidjeli da se raskinuo ugovor sa tvrtkom Endorfin Magin i nakon što se počelo nagađati o mogućim budućim nositeljima TV prava, danas je iz HNS-a stigla i službena objava. Predsjednik HNS-a Marijan Kustić rekao sljedeće: kao što smo najavili prošloga tjedna, brzo smo pronašli najbolje rješenje za hrvatske klubove i cjelokupni hrvatski nogomet. Pregovori sa zainteresiranim tvrtkama pokazali su veliko zanimanje koje postoji za hrvatskim klubskim nogometom, a i prihvaćanje ponude HT-a i Supersporta najbolje potvrđuje tu veliku vrijednost. Drago nam je što nastavljamo suradnju s Hrvatskim telekomom, koji je već niz godina sjajan partner hrvatskog nogometa, pa stoga ne dvojimo da će i ova suradnja biti vrlo uspješna. Ovo je izniman iskorak za savez i za naše klubove, te sam uvjeren da će ovih 44 milijuna eura osigurati daljnji napredak prve lige i svih ostalih natjecanja. E sad, gdje tu u cijeloj priči HRT? Dakle, Hrvatski telekom i HRT dogovorili su se da će jedna utakmica svakog kola biti emitirana na nacionalnoj televiziji. To bi prema svemu sureći trebala biti utakmica nedjeljom, što su većinom, kad se to može ostvariti zbog europskih obaveza naših klubova i ostaloga, derbi i najveće utakmice. Tako da bi to trebalo pripasti HRT-u, e sad naravno to opet ovisi. Ako bi neki naš klub ušao u Ligu prvaka i igrao to utorkom, naravno da u nedjelju neće igrati utakmicu sa, ne znam, Rijekom ili nekim. Ali u pravilu, kao što i sami znate, u nedjelju su te najveće utakmice. Uz to naravno HRT bi imao pravo koristiti video materijale vezane za Hrvatsku ligu, tako da gotovo sigurno možemo očekivati jednu emisiju na kraju HNL kola. Dakle, vjerojatno će to biti ovako: u nedjelju zadnja utakmica kola koja se igra i nakon toga emisija u kojoj bi se valjda pregledalo cijelo kolo, i to bi stvarno moglo izgledati dosta, dosta dobro. Inače, HNS-u su pristigle tri službene ponude za kupnju TV prava. Jedna je od A1 Hrvatska, druga je od Hrvatskog telekoma i Sport kluba, dakle ovo što se prihvatilo, i treća je od AB Sport Consultinga. Izabrana je naravno ona najizdašnija, pa će tako iz Hrvatskog telekoma svake godine iskeširati 9 milijuna eura, odnosno ukupno 36 milijuna eura. Također tu moramo spomenuti i Supersport, koji će za sponzorska prava po godini plaćati 1,5 milijuna eura i još za kladioničarska, odnosno za prava klađenja, plaćati 0,5 milijuna eura. Dakle, on je još ukupno 8, što nas dovodi do brojke od 44 milijuna eura za ovih 4 godine, odnosno 11 milijuna eura po godini. I tako će Hrvatski telekom imati prava ne samo na prvu HNL naravno, nego u tom paketu dolaze i druga HNL i Superkup i Hrvatski kup i prvu ligu za žene i finale kupa za žene i utakmice ženske A reprezentacije, mlađe uzraste hrvatske nogometne reprezentacije, finale kupa za juniore, futsal muška ženska reprezentacija, pa i sve one utakmice koje nisu službene, dakle one revijalne, neke oproštajne ili tako nešto, kao što su bile one legende Hrvatske protiv legendi Slovenije i tako dalje. Dakle, konkretno imat ćemo tu jednu utakmicu na HRT-u, ostatak naravno ostaje na Areni jer Telekom je taj koji je najveći ulagač ovdje i naravno većina utakmica bit će na Max TV-u. E sad, ako stvari o Max TV-u ostanu takve kakve jesu, onda bi to trebalo izgledati ovako. Jedna utakmica obično na početku kola prenosit će se na Areni Sport 1 i to mogu gledati svi korisnici Max TV-a, dakle oni su osnovnim programom. Za sve utakmice naravno treba više platiti, tako da su ostale utakmice u pravilu u onom sportskom programu, odnosno sportskom paketu Max TV-a na Areni Sport 3, koja nije dostupna svim korisnicima Max TV-a, nego samo onima koji imaju neki prošireni paket. Tako da ako se na Max TV-u to ne bi išlo dirati, mogu slobodno reći mi s osnovnim paketom Max TV-a, sad bismo definitivno imali dvije utakmice izravnog prijenosa, dakle ona na početku kola i ona na kraju kola. Naravno, ima to i drugih načina kako gledati Hrvatsku nogometnu ligu, no ovdje govorim za ove TV prijenose. Kako će ovo utjecati na HNL?
Pa eto, baš sam prije par tjedana razmišljao koliko ljudi zapravo prati HNL, gdje se otprilike vrti ta brojka, je li to 100, 200, 500 tisuća, milijun ljudi. I baš se onda razmišljam, nisu to nužno svi ljudi koji gledaju te prijenose na Max TV, odnosno na Areni. Ima tu i svakakvih stranica i ovoga i onoga. Ima i onih koji bi vjerojatno htjeli pratiti ligu, ali ne znaju kako da prate, a nemaju Max TV. I upravo tu je veliki dobitak s HRT-om, jer sad će apsolutno svi moći gledati tu jednu utakmicu tjedno plus emisiju. Dakle, ta popularnost HNL-a može realno samo narasti, a vjerujem da će se to pratiteljstvo i povećati. Naravno, i u susjednim državama na satelitskim programima postoji HRT, za Sloveniju sam siguran, mislim da i Bosna ima, ovo ostalo ne mogu sa sigurnošću tvrditi, no definitivno i oni iz susjedstva moći će pratiti HNL, barem ti koje sam rekao, što opet kažem nije minus. Nakon toga spomenuli smo i ove financije, znate da određeni dio toga ide klubovima, dakle više novaca sad će otići klubovima, tako da možemo očekivati neku, ajmo reći, stabilizaciju lige, jer klubovi će ipak imati veće prihode od tih TV prava, pa će samim time prvoligaši biti puno stabilniji, a i drugoligaši koji uđu u prvu ligu će se puno lakše snaći jer će imati puno veću financijsku potporu, te će se naravno uz više novaca puno lakše pripremiti za bitku u prvoj HNL. Moguće i nekakav motiv više igračima, s obzirom da su sad eto na državnoj televiziji, a eto prije par dana su baš izašli podaci da je HRT najpraćenija televizija u Hrvatskoj, možda bolje privuče neke strance jer opet kažem više novaca je sad tu u igri, tako da sigurno je da će liga dobiti na nekoj privlačnosti. Što se HNTV-a tiče, nigdje se konkretno ne spominje, ali ako ja dobro shvaćam, njima će valjda ostati to normalno kao što je bilo do sad, jer oni su pod Hrvatskim Telekomom, a je realno da njima ukineš sve ove stvari koje smo nabrojali da će biti u ovom paketu, mislim da bi im ime imalo više nogometa od samog programa. Definitivno je bilo vrijeme za ovakvu promjenu, jer ako ste ikad malo pogledali ove programe satelitske koje ostale imate, dakle ovdje ja u svojem slučaju konkretno mislim na Sloveniju i Austriju, kod njih se njihove nogometne lige redovno prenose na njihovim programima, dakle na ovim običnim državnim televizijama, i mislim da je apsolutno bilo i vrijeme da se to konačno opet vrati kod nas. Također, s obzirom da znam da će biti pitanja zašto samo jedna utakmica, to je ono jedna kon jedna, i slično, ako ste ikad slušali neki razgovor, neki podcast s nekim od ovih radnika s HRT-a, dakle komentatora i ostalih, mogli ste čuti da svi zapravo govore isto. Mi tu ne možemo ništa, zapravo zakonom je ograničeno koliko sporta smije biti na državnoj televiziji po tjednu i taj limit se ne smije preskočiti i zato je jednostavno neizvedivo da oni imaju 5 utakmica tjedno. Ali eto, tu je i cijeli problem, tu se niti ne pita više njih nego one koji odlučuju o zakonu. Za kraj bit će zanimljivo vidjeti hoće li biti nekih transfera s Arene na HRT što se tiče komentatora i ostalih, pa iz HNTV-a na HRT. Hoće li se možda ovdje desiti nešto kao utakmicu po utakmicu? Kakva će biti budućnost tih emisija, bit će stvarno zanimljivo za vidjeti. Zanima me kako će to HRT odraditi, mislim da se definitivno to jako dobro odraditi. E sad vidjet ćemo što će oni smisliti. I to je više manje to za ovaj video, vidjet ćemo od sljedeće sezone kakva će to biti promjena, ali vjerujem da će se pokazati da je ovo jako, jako dobra promjena, da će liga narasti u brojnim segmentima od te količine pratiteljstva, odnosno dosega, financijski naravno, pa i ta stabilnost. Opet druga liga se smanjuje da bi se dobilo na kvaliteti, stvara se jedinstvena treća liga, drugoligaši će dobiti više novaca kad uđu u prvu ligu, dakle tu će se dobiti na kvaliteti. Liga bi sad naravno mogla biti i primamljivija nekim ostalim stranama. Možemo se potajno nadati i priželjkivati naravno rasti na UEFA-inom koeficijentu, no o tom potom ima do toga. Uglavnom, jako dobra stvar za hrvatski nogomet, za hrvatski klubski nogomet, za hrvatsku ligu, koja je evidentno iz dana u dan raste, koja je jako napeta, povodom čega će i sutra krenuti taj serijal, no o tome više sutra, a sad se bacam na edit ovog videa pa da to što prije izbacim. Hvala što ste ostali do kraja videa, hvala što ste pogledali ovaj video, ako još niste, pretplatite se na kanal, ostavite like i da, obavezno stavite komentar što vi mislite o ovome, što vi očekujete od HRT-a, naravno slobodno se osvrnete na neku drugu temu koju sam se dotaknuo u ovom videu, uživajte u ostatku dana i jutra kad god ovo gledate, mi se vidimo već sutra, a do tada lijep pozdrav. OVO, I ride, OMO, I ride, reps up them, my niggas fun and squad, both side of